Preporod je sindikat koji ne bježi od svoje odgovornosti. Ta odgovornost je u tome da ne dovodi u pitanja sva sredstva sindikalne borbe, a to su i prosvjedi i štrajkovi. Preporod također ni na koji način ne posustaje pred političkim argumentom obnašatelja vlasti. Preporodu se impostiralo da je on možda neki opozicijski ili lijevi sindikat, to je potpuno netočno. Sindikat Preporod je sindikat svojih članova i u tom pogledu on zaista zastupa svoje članove, ali i šire. Bori se za općenito dobro onih koji su zaposleni u javnom sektoru, općenito za status radnika u Hrvatskoj, onako kao što to sindikati čine ili bi trebali činiti. U tom pogledu ja teško mogu usporediti sindikat Preporod s nekim. To naravno iz toga što imam i zaista osobnu vezu sa ljudima iz sindikata Preporod. Cijenim njihov rad, cijenim njihovo zalaganje, cijenim njihov trud. I unatoč svim otporima koji su bili vrlo kvalitetno sa sindikalne strane, a kada kažem kvalitetno, u to uključujem i sindikalnu borbenost, zapravo definira ishode onih prava koje imaju zaposleni u javnim službama. I u tom pogledu valja uvijek reći, taj sindikat u javnom sektoru ili nijedan sindikat u javnom sektoru na taj način nije usporediv sa sindikatom Preporod.